Prometovanje Osijekom već je dugo komplicirano zbog brojnih radova koji se u raznim etapama na izmjence otvaraju i zatvaraju. Sve to naravno promet otežava, usporava i tjera na granice i najstrpljivije vozače. Velikim dijelom odnosi se to na radove na modernizaciji tramvajske pruge, nakon kojih će taj dio javnog prijevoza biti među najmodernijima, a dio cesta će postati četverotračne poput Europske avenije. Iako je već vidljivo kako će izgledati do prvih vožnji u četiri trake, trebat će istrpjeti još jedno, i to obostrano zatvaranje. Mi ćemo sutra zapravo na 3 do 4 tjedna zatvoriti kompletno promet na Europske avenije od križanja sa Trpimirovom do Zagrebačke. To znači da će ljudi, to jest vozila koje budu dolazili iz istoka ili sa zapada, ići u principu istom trasom. Onako kako smo sada išli vozila koje su dolazila sa zapada, gdje će skretati u Zagrebačku, pa zatim toga u Vukovarsku, nazad u Trpimirovo i dalje Cara Hadrijana prema istoku grada. Isti će znači režim prometa biti i za vozila koje dolaze sa istoka, znači istim putem. Naime, to je bilo nužno jer u ovoj fazi u kojoj se trenutno nalazimo, da bi završili ovu dionicu koja, isto tako morate znati, nakon ovoga što ćemo napraviti u naredna 3 do 4 tjedna će postati četverotračna. Znači, ovog je do sad bio samo pruga, vidite i sami iza mene, znači postati će jedna kolnička traka. To da bi napravili, znači bilo je nužno zatvoriti u tom roku kompletnu dionicu. Drugim riječima, još jedan ispit za živce prije velikog prometnog rasterećenja, barem u ovom dijelu grada, jer priča, kao što je poznato, tu ne završava. Jer nakon ovoga, kada ovo bude gotovo, znači što se tiče ovog dijela grada, zapravo cijelog grada, osim nakon toga nam ostaje Strossmayerova. Znači, koju planiramo, kako smo rekli, završiti tamo negdje u proljeće, u travnju iduće godine, ali nakon toga, znači i ovo raskrižje i kompletna Europska avenija će zasjeti u jednom novom sjaju i omogućiti bolji i brži promet u ovom dijelu grada. Kada bi se tramvajske linije, barem one od kolodvora prema Zelenom polju, opet mogle pustiti u promet, još je rano govoriti, ali nadležni nisu odbacili mogućnost da to bude za dan grada. Naravno da nam je želja što prije to napraviti. Ako bude sve u redu, ciljat ćemo taj datum. No, to ne ovisi samo naravno o nama, ovisi i o radovima koje se odvijaju, znači na kablovskoj mreži i na ispravljačkoj stanici Donji grad. Eto, mi ćemo dati sve od sebe da tramvaj što prije dođe ponovo u funkciju. Da li će biti za dan grada ili malo kasnije, to ćemo morati vidjeti. I ovom su prilikom iz GPP-a zahvalili građanima i vozačima na suradnji i strpljenju koje će se isplatiti kada se radovi završe. A taj se trenutak, iako se mnogima čini vrlo sporo, ipak približava.